Još jedna epizoda InDesigna je pred nama. U današnjoj epizodi vodimo vas u dizajnerski stan u kojem dominiraju tamne boje. Pokazat ćemo uređenje dnevnog boravka, ali i kako sami možete postaviti akustične panele koje sve češće viđamo u interijerima. Danas vas vodimo u dizajnerski stan na Zagrebačkoj Trešnjevci. Dobar dan i dobrodošli. Stan ima 90 kvadrata i sastoji se od spavačeg trakta te od dnevnog dijela u kojem smo sada. U spavačem traktu su dvije spavače sobe, a od ulaznog hodnika možemo ići prema dvijema kupaonama, dok se dnevni dio sastoji od zajedničkog prostora dnevnog boravka, kuhinje i blagovaonice, te je tu i dodatna radna soba i, kao šlag na tortu, dvije terase. Suradnja s klijentima je bila iznimno ugodna i glatko je tekla. Glavna želja klijenta bio je crni stan, tako smo ga na kraju prozvali, crni stan. Vole tamne boje, monokromatsku paletu, tako da sam se vodila time, ali bez obzira na tamne tonove, pazili smo na to da prostor ne bude premračan, pa smo ga podizali svjetlim detaljima poput kauča, ali to je bio neki glavni zahtjev da nema puno boje, osim autorskih fotografija investitora koje podižu cijeli prostor i daju mu toplinu. Od materijala smo imali jedan specifičan zahtjev, s obzirom na to da u stanu inače boravi čak 7 maca. Pazili smo na to da su materijali otporni na mačje grebanje, posebno kod kauča. Od ostalih stvari bilo nam je bitno da se svjetlo što ljepše lomi na površinama, zato smo odabrali 5 mat fronte kuhinje, kao i obloge TV komode unutar koje je kamin. Zatim kompakt koji dosta vjerno imitira kamen, isto tako se zanimljivo lomi svjetlo i općenito pravilo kada nema puno boja, dakle kada ne podižemo prostor bojama, usredotočimo se na teksture i na strukture kako bismo dobili vizualno bogatstvo prostora. Isto tako je ovdje zato tapeta koja imitira betonsku površinu, dakle usredotočili smo se na teksture i na materijale. Meni je apsolutno najdraža kuhinja. Kada sam projektirala, napravila sam 3 verzije kuhinje i ova je bila ovako grandiozna i velika. Prve dvije bile su manje i nisu uključivali integrirani blagovaonski stol u kuhinju. Međutim, investitori su naglasili da im je iznimno važno imati prostranu kuhinju jer vole druženje, vole pripremati večere za svoje prijatelje i zato smo fokus zaista stavili na kuhinju i ona mi je stvarno najdraži dio stana. Stan je uređen u modernom stilu sa daškom elegancije, od staklenih površina do kamina koji doprinosi tom malo profinjenijem dojmu. U spavačoj sobi želja investitora također je bila da je sve skupa u tamnim tonovima, međutim ne djeluje sumorno jer smirujuća atmosferi sobe doprinosi tapeta sa motivima drva, neba i šume. Također tu su letvice sada popularne, ali ovdje su se zaista jako, jako dobro uklopile, tako da cijela soba djeluje smirujuće. Prostrana, imamo puno spremišnog prostora u njoj, čak 2 bloka ormara, a opet ne djeluje nagurano i u njoj ima zraka, kako bi se reklo. Zahtjev za radnu sobu bila su 2 radna mjesta, s obzirom na to da investitori povremeno rade od kuće. Također dobra organizacija, mjesto za registratore, za printer, ali ujedno, kako to obično želja klijenata, da to bude i kutak za opuštanje, kutak za čitanje. U radnu sobu dodala sam jednu lijepu i udobnu fotelju uz police, tako da zapravo to je jedan intiman i opuštajući kutak za čitanje. Rasvjeti sam poklonila zaista jako puno pažnje, naručena je iz 5-6 različitih trgovina i zaista sam pazila da svaka lampa svom prostoru da neki pečat. Inače se volim igrati sa rasvjetom, a pogotovo u stanu gdje prevladavaju tamni tonovi, vrlo je važno moći se poigrati sa rasvjetom, dakle da imamo ovu tehničku koja dobro osvijetli disperzno cijeli prostor, zatim ambientalnu i isto tako u kuhinji da je dobro osvjetljena radna ploča. Tako da nam je to nekako bilo posebno zadovoljstvo i mislim da smo uspjeli stvoriti posebnu atmosferu uz pomoć rasvjete.
Nalazimo se u stanu u novogradnji u kojoj uređujemo dnevni prostor koji sveukupno ima 20 kvadrata, a danas ćemo vam pokazati uređenje dnevne sobe na koju otpada njih 12. Klijenti su imali nekoliko želja. Kutna garnitura je obvezna, a pokušali bi izbjeći i TV jedinicu kako bi prostor ostao što prohodniji. Klijentima se svidio već prvi prijedlog pa su nam dali zeleno svjetlo za početak radova. Mirjana je već krenula s odabirom namještaja. Potrebni su nam kutna garnitura, tepih, stolići, dekoracije i zavjese. A sve ćemo pronaći u Meblo Trade. Imali smo sreće i sav odabrani namještaj je dostupan i već danas će biti na adresi. Pri izboru kutne garniture bilo je važno paziti na veličinu jer u nastavku je prolaz na terasu. Uz namještaj detalj koji privlači pozornost svakako je zanimljiva rasvjeta. Riječ je o kombinaciji linearne rasvjete s reflektorima i viselice koji će pružati dovoljno svjetla. Sjajno će se uklopiti uz odabrani namještaj. Osim namještaja, u Meblo Trade-u naručili smo i zavjese po mjeri. Odlučili smo se za one jednostavnog i elegantnog dizajna. Bilo nam je važno da propuštaju dovoljno svjetla i da utople prostor, ali da ostanu decentne. Prije nego uređenje privedemo kraju i prostor dekoriramo, važno je sve dobro očistiti. To ćemo učiniti Dyson Gen 5 usisavačem, čija je jedna od najvećih prednosti iznimno lako pražnjenje spremnika. Opremanje ove dnevne sobe je gotovo. TV smo smjestili po postojećim izvodima tako da se odmah nametnuo tlocrt i pozicija kutne garniture, a dodatno smo morali paziti na prolaz prema terasi. Sofa je kutna zbog maksimalne iskoristivosti prostora, ali i želje klijenata. Suvremenog je dizajna koji odmah upućuje na udobnost i odmor. Birali smo nijansu koja će se dobro uklopiti s ostatkom dnevnog prostora jer klijentica želi zelenu kutnju. Trebao nam je tepih većih dimenzija, ali zbog ostatka prostora nije nam odgovarao onaj pravokutnog oblika, pa je odluka pala na ovaj okrugli koji se super uklopio u dizajn. Zaobljene linije i detalji dio su ovog dnevnog boravka, tako okrugli tepih prate zanimljivi stolići u kombinaciji boja, ali i materijala metala i tkanine. Želje klijentice su bijeli zidovi sa slikama, tako da smo izabrali ovu većih dimenzija i pomalo apstraktnog dizajna, pa smo birali jednostavne i prozračne bijele zastore. U ovom uređenju kombinirali smo dva stolića, a to preporučujemo uvijek kad za to ima mjesta. Uz to što unose dinamiku, mogu se razmještati prema potrebi, pa su i iznimno funkcionalni. Letvice su već neko vrijeme trend u uređenju interijera. Danas ćemo vam pokazati kako u prostor uklopiti akustične panele. Budući da je panel visok 240 cm, u Bauhausu će nam ih odrezati na visinu koja nam je potrebna. Danas uređujem zid u ovom dnevnom boravku. Prije svega potrebno je sve zaštititi, a nakon toga ću prebrusiti ostatke gleta na zidovima. Prije nego bojim zidova i postavim akustične panele, odredit ću mjesto za TV nosač jer upravo on diktira poziciju gdje ću lijepiti panele. Zid ćemo obojiti dvijema bojama, s jedne strane panela u crno, a stranu na koju dolazi TV u sivo. Na taj način povezat ćemo izgled zida s ostatkom dnevnog boravka.
U ovom smo se prostoru odlučili za crno-bijele panele, jer će najbolje pristajati ostatku uređenja. S obzirom da su nam dva panela previše, jedan premalo, jedan ćemo smanjiti za 20 cm. Kako bi nam finalni izgled bio skladniji, a spoj boja u kutu uredniji, iskoristit ćemo ostatak panela. Ovi paneli su kombinacija skandinavskog dizajna i dobre akustike. Njima je lako razbiti monotoniju prostora, a odabirom boje letvica možete ih uskladiti s bojama u prostoriji. U nastavku pogledajte kako smo uredili spavaću sobu u svijetlim tonovima. Donosimo savjete koji će vam pomoći u odabiru podnih obloga, ali i inspiraciju i trendove za božićno uređenje doma. Bili smo u malom mjestu pored Bjelovara kako bi iznenadili Luku novom spavaćom sobom. Stan u novogradnji opremamo u potpunosti, a danas ćemo vam pokazati kako je teklo uređenje spavaće sobe. Prostire se na 15 kvadrata, a klijenti imaju nekoliko želja. Prije svega to su svijetli tonovi i jednostavniji izgled. Prvo je bilo potrebno iscrtati tlocrt i krenuti sa slaganjem elemenata. S obzirom na izgled prostorije ormarima i stolom za šminkanje, dobit ćemo pravilan oblik kako bismo krevet smjestili centralno, a da pri tome ostavimo nesmetane prolaze. Budući da klijenti žele neutralnu i svjetlu spavaću sobu, u tom ćemo smjeru birati dekore namještaja po mjeri, ali i krevet kao centralni komad. Da bi jednostavnu bazu sobe ipak malo razigrali, na zid iza uzglavlja postavit ćemo štukature, ali na nešto drugačiji način od uobičajenog. Kada je riječ o krevetu, klijentima smo predložili nekoliko kombinacije baze i uzglavlja. Odlučili su se za jednostavnu bazu s diskretno prošivenim uzglavljem, a što se tkanine tiče, pronašli smo jednu sivo-bež nijansu koja će se odlično uklopiti u cijelu priču. Mi u ovom slučaju imamo dovoljno veliku sobu u kojoj će krevet dominirati. Odluka je pala na Bristol uzglavlje u kombinaciji s Orlando bazom, a odabrali smo nježni zemljani ton. Za završni dodir, nježne linije kreveta upotpunit će Tehno Gel madrac s gel jezgrom i luksuznom kašmir navlakom za najugodniji san. Spoj udobnosti i jednostavnosti u ovoj smo sobi postigli jednostavnom bazom sobe ukrašenom tek pokojom zidnom lajsnom iznad uzglavlja. Bijeli zidovi i dekor namještaja po mjeri otvaraju prostor i čine ga prostranim. Diskretna boja i nježna tkanina na krevetu pridonose osjećaju topline koji je uvijek dobrodošao u spavaćim sobama. Klijenti su željeli svjetlu i ugodnu spavaću sobu opremljenu na jednostavniji način. Vodeći se time, došli smo do ovog rezultata. Kako ipak ne bismo dobili presterilan prostor, materijalima smo malo izdvojili kutak za šminkanje i dodali pokoj diskretnu zidnu lajsnu. Osjećaj ugode pri ulasku u sobu pruža krevet i to zahvaljujući modelu, tkanini, ali i odabranom madracu zbog koje krevet izgleda bogato i udobno.
Stolarija, zidovi i podovi prvi su korak u svakom uređenju interijera, a budući da su podovi najdugovječniji, važno je izabrati kvalitetne i izgledom bezvremenske. Kod odabira podnih obloga potrebno je donijeti nekoliko odluka. Za početak, vrsta drva. U ponudi je cijeli niz, bukva, trešnja, bagrem i jasen. Samo su neki od njih, a oni najpopularniji su svakako hrast i orah. Uz izbor drva iznimno je važan način slaganja parketa. Nekoliko je načina na koje se parket može slagati. U nizu, takozvani seljački pod, riblja kost, maxi riblja kost ili ševron. Upravo su ševron i maxi riblja kost trenutačno najpopularniji izbor. Ševron, poznati pod nazivima francuski ili mornarski vez, nekada je bio prepoznatljiv u kraljevskim palačama, a posljednjih godina u interijere se vratio na velika vrata. Maxi riblja kost, odnosno herringbone, baš kao i ševron, vratio se iz tradicionalnih interijera. Daščice se u ovom slučaju ne režu pod kutom, već imaju ravan rub i slažu se u izlomljeni cik-cak uzorak. Glede završne obrade parketa, imamo klasične koji se bruse i lakiraju na licu mjesta, te tvornički uljani ili lakirani. Kad kažemo uljani, uljani parket iziskuje održavanje. Jednom godišnje ga nauljiti, u današnjem tempu života malo je nas koji si to možemo priuštiti. Glede lakiranih, Galeković je otišao stepenicu dalje i imamo lak sa 5% glosa ili tiga sjaja. Stoga je vrlo teško prepoznati da li je on uljen ili lakiran. Kad kažemo 5% glosa, moramo napomenuti da ispod tog laka postoji široka paleta finiš obrade ili tiga bajceva, znači paleta je u beskonačnost. Bez obzira na koju vrstu parketa i način slaganja se odlučili, jedno je sigurno. Niti jedan materijal neće unijeti toplinu u dom na način koji unese drveni pod. Počelo je po mnogima najljepše doba godine. Blagdanski ugođaj prisutan je na svakom koraku, pa nema razloga da ne bude i u vašem domu. Kada je riječ o Božiću, teško je govoriti o trendovima, jer što god odabrali, važno je da se vi osjećate ugodno. Mi smo se pak ove godine odlučili za vladavinu crvene uz pokoj crni detalj. Odaberite li reflektirajući materijal, uređenje će izgledati luksuznije. Mi smo odabrali krom jer će dati veće blještavilo nego primjerice zlatni elementi, no krenimo redom. Blagovanski stol centralni je dio obiteljskog okupljanja i poželjno je da bude reprezentativan. Za razliku od ostatka godine, kada je uređenje stola puno umjerenije, ovo božićno vrijeme dopušta vam da izrazite svoju kreativnost, pa čak i da pretjerate s ukrašavanjem. Jer ovo je vrijeme kada ona manje više zaista ne vrijedi. Kuglice ne moraju biti isključivo na drvcu, nego će odlično poslužiti i kao ukras za stol. Nezaobilazni su svijeće, pokoji cvijet i naravno slastice. Krenuli smo od blagovanja i krećemo prema odmaranju nakon božićnog ručka, a to je dnevni boravak. Mjesto u kojem je najčešće smješteno drvce, najvažniji element božićnog uređenja. Iako se većina odlučuje za jedno drvce, već ste mogli vidjeti da ja volim da ih je nekoliko. Upravo zato biram ove uske koji se mogu rasporediti po prostoru. Ove godine imamo ih čak 7, od kojih smo 2 manja smjestili na TV jedinicu koja dijeli blagavonski i dnevni dio. Na taj način niti blagovaonica nije ostala zakinuta za ovaj najvažniji božićni element. Što se tiče samog ukrašavanja, odlučili smo se grupirati ukrase različitih boja i veličina. Na taj način ne morate brinuti hoće li ukrasi biti pravilno raspoređeni, a dobit ćete bogatiji izgled drvca.
Staviti ih možete oko drvca slagajući girlandu ili pak proizvoljno rasporediti. Da bismo upotpunili prostor, ukrasili smo i nekoliko manjih površina kao što je stolić u dnevnom boravku i kubus na koji smo smjestili adventski aranžman. Postigli smo upravo ono što smo htjeli, bogat blagdanski ugođaj. Nismo zanemarili niti jedan dio dnevnog prostora, a sve smo povezali bojama i ukrasima. Iako, kao što vidite, nismo bili umjereni, dobili smo ugođaj i toplinu kakvu Božić zaslužuje. Na koji god način uredili svoj dom, nemojte zaboraviti da bit Božića nisu niti drvca, niti ukrasi. Važno je da u sebe imate obitelj i prijatelje s kojima možete podijeliti radost blagdana. Sretan vam Božić! Današnji zadatak vodi nas u jedno mjesto pokraj Bjelovara. Ondje nas čeka Luka, koji živi sam bez roditelja u staroj, nikad završenoj kući. A mi ćemo mu urediti spavaću sobu. Budući da je prostorija u dosta lošem stanju, za ovo uređenje trebaće nam više od jednog radnog dana. Prije nego krenemo s uređenjem, uz pomoć donacija postavit ćemo laminate i sanirati zidove, a Mirjana će izabrati i verale koje će nam donirati Elgrad. Dok radimo nacrte i čekamo materijal za namještaj po mjeri, laminati se već postavljaju. Majstori su bili brzi i podovi su spremni. Još nam je preostalo riješiti zidove. U međuvremenu smo od Luke doznali da uz sivu voli i plavu boju, ali i glazbu, pa ćemo i to uključiti u uređenje. Laminati su postavljeni, zidovi sanirani, a postavili smo i karnišu, pa je vrijeme i za montažu namještaja. Budući da su i utičnice bile stare i dotrajale, zamijenili smo ih novima, i to onima u dekoru drva koje će se lijepo uklopiti u novo uređenje. Dok stolari montiraju namještaj, Tonka će na zidu iscrtati krug. Ostalo nekoliko sati montaže i sve će biti spremno. Luka ima 20 godina i već nekoliko godina živi sam. Ima poteškoća u jezično-govornom području i iako se jako veseli današnjem uređenju, zamolio nas je da ga ne snimamo, pa ćemo ovaj prilog odraditi na nešto drugačiji način. Plava boja se osušila, pa je vrijeme za naljepnice, na kojima moramo zahvaliti Magis Wall. Makeover je gotov. Prije svega se moram zahvaliti našim dugogodišnjim partnerima Elgradu i Stolariji Zadro koji su nam pomogli da završimo još jedno humanitarno preuređenje.
Dočekala nas je prostorija u zbilja lošem stanju. Prvi korak je bio srediti bazu. Prvo smo riješili laminate, a zatim zidove. S obzirom na to da je na ovom zidu bio dimnjak, kojem smo se morali prilagoditi, na sredinu ormara stavili smo police koje će dobro poslužiti za odlaganje sitnica, a ostalo nam je dovoljno skladišnog prostora. Budući da su Lukine najdraže boje siva i plava, upravo njih smo i kombinirali u ovom uređenju. Dvije sive na ormaru i plavi dio zida lijepo se nadopunjuju i s dekoracijama stvaraju skladan, ugodan i mladenački prostor. Blagdanski ugođaj prisutan je na Može zato što su kilometarske izjave. Znam. Dobro. Danas uređujem zidu. Isuse Bože, pa nema mi to. Pazi, tamo dole ti se ulijepilo, umaljala. Ja se vidi ovaj na kauču. Evo opet. Hvala vam što ste bili s nama. U idućoj epizodi podsjetit ćemo vas na najbolje dizajnerske prostore u koje smo zavirili u ovoj sezoni. Pokazat ćemo vam kako osmisliti blagovaonicu s obzirom na prostor koji imate na raspolaganju, ali i kako sami možete napraviti ukrasni kamin za božićni ugođaj u vašem domu.